Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u kafanu. Njen život je protkan muzikom, podigla i odgojila jednu muzičku porodicu. Ali osim porodičnih obaveza uvijek pronađe vrijeme da radi na njegovanju i očuvanju onog što je svima nama bitno, što bi nam trebalo biti bitno, našeg nacionalnog blaga Sevdalinke. Ramiza Milkunić, moja gošća večeras u kafani, došla nam iz Tuzle. Dobro večer, dobro vam došli. Dobro večer vama, dobro večer našim i vašim gledalcima i naravno hvala za poziv. Kažete prije početka emisije, neki možda i priznali, a neki i ne, da smo svi krenuli iz ovakvog ambijenta i da je to nešto u stvari što nam nedostaje svima. Prije svega mnogo sam emisija zaista vaših odgledala i jako su mi se svidjele. Nije ovo kurtoazna priča, niti zato što ste me pozvali u ovu emisiju, ali nekako me potaklo i inspirisalo i sama pomisao i ideja ove i koncepcija ove emisije. 99% nas je počelo da bitiše na estradnom polju iz kafane. Za mene je sve kafana, hotel, motel, to je za mene kafana, to ne postoji fakultet ako nisi prošao kafanu. Tu su najbitnije diplome se dobiju u kafani. Dakle, jedno pečeno znanje se tu stiče pa tek onda dolazite do javnosti, šire javnosti i naravno ko hoće da se edukuje nešto više i kada su u pitanju glasovne mogućnosti, uvijek stoje te mogućnosti, ali nekako kafana i sve one dobre duše, dobre pjesme se pjevaju u kafani, odnosno šta je dobra pjesma? Ona koja ima traga, koja živi stoljećima, koja živi od 50 godina pa nadalje. E sad, zašto nama nedostaje takvog ambijenta? Da li to znači da nam nedostaje tih ljudi sa dušom, koji imaju dušu, koji bi mogli da se uklope u ovakvu vrstu ambijenta i da li to uopšte znači da smo se toliko promijenili, što je utjecalo na tu promjenu, da smo sad nekako, čini mi se, svi suroviji i da se iščuđavamo najviše emocije ljudskoj? Pa prije svega nestalo je te jedne divne generacije koja je znala da muziku sluša. Pjesma je se slušala i pjevala. E sad u ovo doba nekakve modernizacije, kao ono što mi hoćemo u nekakav svijet, mi hoćemo u Evropu, pa hajmo se skinut, pa hajmo na izvolte, znate, pa biti oskudno odjeven, a pjevati recimo Sevdalinku, to nikako ne ide jedno s drugim. I nikako takva publika ne može da sebi, neću reći priušti, nego jednostavno takav. Dakle, Sevdalinka se sluša, te fine dvojke se slušaju, pjevaju, kao što je nekad pjevala Vida, Beba Selimović, ne znam, i mnogi drugi, gdje se zaista pjesma slušala i uživala u interpretaciji, gdje svaka pjesma imala je svoj početak. Tačno u te 3 strofe se ispriča priča. Imala je svoj početak, imala je kraj. Ispričani su običaji, život jednog naroda, način življenja. Dakle, sve stane u te 3 strofe. A sad ni ja ne razumijem, koja sam 40 godina u ovim vodama, ovo sad nešto novo uz dužno poštovanje, zato sam ja ostala, evo, vjerna ovom pravcu muzike kada je u pitanju naša bosansko-hercegovačka dama, to je Sevdalinka. I ono što me najviše veseli, što sam tokom ovih 16 godina festivala zaista potrudila se i kažu da je to najveće bogatstvo. Ono što znaš da preneseš na mlade, da na njima svijet ostaje. Ja sam to učinila prvenstveno iz svoje kuće. Znači, rodila sam 2 sina, iškolovala ih. Jedan je stariji završio Muzičku akademiju u Gracu, odsjek za harmoniku. I to me veseli što jednog dana, još uvijek je on sa mnom i potpora mi je, ali jednog dana kad ja ne mogu više da se bavim ovim, on će znati šta su pravi vrijednosti i moći će da nastavi tamo gdje mu je mama stala. Kad smo već spomenuli festival, onda ajde nastavimo nekako u tom tonu, pa ćemo još jednom i napomenuti naše gledalce pred kraj emisije. Meni je zanimljivo što, kako ste i sami rekli prije početka emisije, morali ste mu dati nekako naziv da to bude festival, ali je to u stvari jedan puno veći projekat, puno veća priča koja traje cijelih mjesec dana, dakle gdje kroz različite radionice edukujete one koji žele da znaju nešto više o Sevdalinci. On u stvari traje od festivala do festivala. Evo, mi čim završimo od 15. oktobra do 15. novembra, to je mjesec dana, te aktivnosti jako su velike, kompleksne i obilne. Mi odmah počinjemo da radimo na 17. festivalu. Dakle, on ne traje mjesec dana, on traje godinu dana. Ali ono što smo mi uradili za godinu dana, mi neposredno pred sami čin festivala prezentiramo, da nam stane taj rad u jedan mjesec dana. Pa se onda dešavaju razne aktivnosti u gradu na raznim lokacijama sa eminentnim stručnjacima, predavačima. Razne su to teme, ali je uvijek u fokusu Sevdalinka. Dakle, održavaju se konkretno, naravno tu uvijek bude i preskonferencija, a onda radi se radionice sa iskusnim pjevačima, odnosno mladi pjevači koji imaju priliku da se druže sa velikim baštinicima, mislim velikim, ne mislim fizički veliki, nego ljudi koji su ostavili jeli za sebe. To su interaktivne radionice. Pa onda imamo izložbu slika koje zaista budu jako, jako posjećene. Od prošle godine smo pokrenuli izradu CD-a u sopstvenoj režiji, znači u režiji festivala Sevdalinke. Zašto to? Zato što ja mogu slobodno da kažem, evo, neko sam ko dugo sam godina u ovom svijetu muzike i nisam to doživjela i upravo smo ponukani time. Dakle, kad siđe, što se tiče takmičarskog dijela, kad siđe sa scene, dobije svoj CD sa svojom kompozicijom otpjevanom i on može da promoviše svoju pjesmu diljem svijeta, pa pogotovo u svom gradu, dakle dolazi. Dakle, ja tu priliku ili tu čast nisam nikad imala. Tako da, evo, i tu nagrađujemo. U stvari ispravljate sada ono, olakšavate ljudima ono što vama nije bilo lako u trenutku. Nije dostupno. Stvarali karijeru. Tako je, tako je. Dakle, vodimo sve o svemu računa što, evo, vi rekoste te propuste. Onda ima javna tribina koja će biti isto tako na temu Sevdalinka na UNESCO-voj listi. Koje su to prednosti, šta u stvari mi očekujemo i šta će nam se pružiti i šta će... Sad ja moram da objasnim našim gledalcima da ste u stvari vi zaslužni za to što ćemo mi u decembru dobiti potvrdu da je Sevdalinka zaštićena kao nematerijalno blago i da će se naći kao takva na UNESCO-voj listi, dakle nemojte zaboraviti to Ramizino. Nije Ramizino, pa dobro, hvala vam, prije svega hvala vam. Ali htio da reći, nijedan festival nismo prepisali, znači svih ovih 16 godina. U kom smislu? Uvijek smo gledali da svaki prethodni, naredni bude drugačiji od onog prethodnog. A sve sa ciljem kako bi Sevdalinku što više približili i bila što jasnija, što, ne znam, evo, i gledaocima i onima koji tek se upuštaju u taj pravac muzike, mislimo o mlađoj populaciji, da, jer Sevdalinka nije samo puka interpretacija. Pjesma Sevdalinka je, to je tolika jedna književnost da se sjedi danima, godinama, da se piše. I ja bih voljela da Sevdalinka zaživi što više u našem nastavnom planu i programu, da se Sevdalinka u osnovnim školama ima muzičko vaspitanje, da se izvodi, ili ja mislim da naše djeca dovoljno znaju materni jezik, da se ne mora na času bosanskog jezika stalno govoriti o bosanskom jeziku. Može se jednom u mjesec dana govoriti, ne znam, o Emini Šantićevoj, o mnogo toga, pa tek onda da dođe do interpretacije. Dakle, mi zaista jako puno radimo i onda 2016. godine nije dovoljno reći ja znam pjevat Sevdalinku, ja je volim. hajmo sad uraditi nešto konkretno za nju, nešto više od toga. Nešto što će ostati trajno generacijama, nešto što je lična karta Bosne i Hercegovine i svih njenih Bosanaca i Hercegovaca. I onda smo podnijeli, konkretno ja i u saradnji sa svojim organizacijnim odborom za festivala, podnijeli smo inicijativu Ministarstva civilnih poslova, odnosno Komisiji za saradnju s UNESCO-om 2016. godine, da se Sevdalinka nominuje na UNESCO-u listu kao kulturno-nematerijalna baština. I mi smo to zaista i učinili. Naša inicijativa je prihvaćena vrlo brzo, dobili smo povratni mail i od 2016. u saradnji sa Federalnim ministarstvom za kulturu mi smo radili, prikupljali, radili na fajlu koji UNESCO zahtjeva da se uradi i da se pošalje prema toj kući. Naravno, mnogobrojna struka je tu bila uključena iz svih dijelova federacije. Tako da, evo da skratim, mi smo to priveli kraju, predali smo to prije 2 godine i druga polovina decembra će se razmatrati i dočekat ćemo tu čast i tu, ja kažem, to zadovoljstvo, evo, moje prevashodno, prije svega kao majka, koja ima sutra svoje 2 biološke djece i djece koja su, gro djece prošlo kroz ovaj festival, kroz ovih 16 godina i djece čitavog svijeta, kada je i djece, Boga mi, naše Bosne i Hercegovine, jer na njima ostaje to, pa da znaju kako zvuči Sevdalinka u izvornom obliku. Jeste li imali problema kada ste došli na ideju da uputite inicijativu? Znamo kako kod nas stvari funkcionišu, da uvijek fali onaj jedan papir ili da naiđete na nečiju nezainteresovanost. Jeste li vi imali takvih problema dok ste došli uopšte do UNESCO? Znam i zašto se smijete i nekako malo ste me povukli za jezik, ali evo pokušat ću biti pristojna. Mislim, inače ja sam pristojna, ali teško je danas bilo šta da uradite pozitivno, da vas neko vidi, primijeti i, no daj Bože, nagradi. Ili da kaže, bravo, to si ti uradila, bravo što si se sjetila i nebitno. Nego sam naišla na jedan otpor, ne znam kako bi to karakterisala. Ko je ta Ramiza, šta je ta Ramiza, zašto je baš ona to uradila? Zašto to nije neka javna ustanova, javna institucija i tako. I onda sam ja počela, ja u stvari sve što radim, ja se prvo edukujem, usmjerim, potrudim se da dobijem informacije, da ne lutam u krivom smjeru. I zapravo sam dobila od stručnjaka da upravo je jedino baštinik mogao to da podnese inicijativu. Jer mi smo ti koji baštinimo Sevdalinku i prenosimo iz koljena na koljeno. To nije ni moglo uraditi nikakva ni institucija, ni ustanova koja se bavi kulturom. Oni u stvari samo treba nama da pomognu. Da nam pomognu, da nam ne budu kočnica. I eto, ja ne mogu reći da su mi smetali, da mi nisu pomagali u onolikoj mjeri koliko je trebalo, jel? Ali jednom riječu, slabo se cijeni, zaista se slabo cijeni neki pozitivan ishod nekoga. Izgleda takva vremena došla, ali eto, šta ja znam, ja sam neko ko ima podršku od svoje porodice i nekako sve tako nešto što me ne ubije, mene ohrabri, ja postanem tvrđa ko kamen, postanem onako, to mi je neki ko vjetar u leđa, svi ti nekakvi negativni, onda mi baš mi daju vjetar u leđa, onda ja još više i što mogu i što ne mogu ja to uradim. A kako komentarišete to što smo mi nekako uvijek sklonili prihvatiti tuđe nego njegovati to svoje i ponositi se tim što već imamo? Otkud znam, možda misle da je to nešto tuđe, da je vrednije od nečega svog, sopstvenog. Ja konkretno ne, ja uvijek kažem poštuj svoje, cijeni svoje, čuvaj svoje, da bi znao cijeniti tuđe i drugačije. Tako da ja sam često na terenu, posao je takav kakav jeste, vežem i ta putovanja i sve i volim, zaista volim da vidim i da čujem i druge i drugačije. ali nekako moje, ja znam da je to moje, ja to mogu da uvijek obgrlim, mogu uvijek da pomazim, da li to bila pjesma od pjevača, da li to bilo moje dijete, ja ću ga zagrliti, da li bio prijatelj na ulici, poljubit ću ga, a onog tamo negdje, ne znam ga, nemam pojma kako ja mogu da se divim i čudim i da prihvatim. Da se toliko vežemo za to. Da, nisam u principu, ja nisam takva osoba, ja volim ono što je moje, jer znam jedino sigurno da nešto što je moje, zaista je moje i ja ga ljubomorno čuvam. I sad ima tu još nekih, ne znam da li su problemi ili kako da ih nazovemo. Koliko je teško jedan ovakav festival za ovih 16 godina, koliko je uopšte bilo teško, izdići ga da ne bude na lokalnom nivou. Jer nećemo se lagati, to smo spomenuli, ja sam spomenula s vama u priči prije početka emisije, da je lakše ispromovisati i podići na jedan veći nivo nešto što dolazi iz Sarajeva nego iz bilo kojeg drugog grada u Bosni i Hercegovini. Vi baš znate da vodite svoju emisiju. I baš mi je drago da sam naišla na takvog sagovornika. Znate kako? Opet moram reći nešto što sam malo prije rekla. Idem, hodam, putujem. I onda se nađete u društvu, recimo, iz regiona, moje kolege iz regiona, i onda kažu hajde Ramiza, da nam, znaš, postoji to taj neki animozitet Tuzla, Sarajevo, Sarajevo, Tuzla. Naravno, ovo je moja država, ovo je moj grad. Da li to bila Tuzla, da li bilo Sarajevo, to su moji gradovi gdje ja bitišem, gdje ja radim, gdje ja čitav život svoj, tu su moja djeca, iako su studirala vani, vratili su se, lokal su patriote. Ja sam ti vazda znala da na jedan intelektualan način dam odgovor, odnosno da zamotam. Jer nisu dobili željeni odgovor, ja zaista ne želim da govorim da postoji animozitet između Tuzla i Sarajeva. Ili obrnuto. Možemo da se ne slažemo u nekim mišljenjima, u nekakvim postupcima, radnjama. Činjenica da se svi nešto ono ko drže, kaže moraš biti blizu vatre da bi se ugrio. Ja sam mogla milijard puta da kupim stan u Sarajevu i da živim, da budem Sarajka, bogati. Neću, ja hoću da budem Tuzlanka. I ja to i jesam. Zaista i jesam. Ja sam rođena u Tuzli, živim u centru svog grada. Moja djeca, kompletna moja porodica, svi smo tu, zašto da ja mijenjam i da prelazim ja planine i ne znam ni ja šta. I meni nikad nije Sarajevo daleko, za sve što mi treba ja dođem, obavim, mislim i tako i osjećam da sam dobro viđena ovdje, dobro prihvaćena. Jer nikad u Sarajevo nisam došla sa nekim zlim namjerama, nikad nisam došla da nekom zasmetam, ako nisam pomogla, nisam ni odmogla. Dakle, može se raditi bilo gdje da se nalaziš, ako imaš dobre nakane, dobar nijet, nije bitno gdje živimo. Ali je teže ako niste tu. Pa možda relacijski, možda kilometarski. A ne ovaj autoput. E pa autoput će doći, evo sad će nam izbori, to su onako 80% teme, napravit će nam puteve, imat ćemo vodu. U stvari imat ćemo sve ono što smo trebali da imamo u 21. vijeku i tako. Kako ste došli uopšte na ideju da organizujete jedan ovakav festival u Tuzli, da postane brend tog grada? Pa vidite, ja sam neko ko, opet ja, baš to ne volim da izgovorim, ali evo, zaista sam dugo u ovom poslu i to je jedino što znam da umijem da radim i kad bi se ponovo rodila, ja bi isto radila, jer nekako, šta ja znam, mislim da sam odabrala najbolji poziv. Nikada nisam radila ono što sam završila i zašto sam se školovala. Nažalost, iako je i to bio dobar poziv, ali nekako muzika tekla mojim venama i mojom dušom i tako. I onda sam, jel, baveći se ovim, imala priliku, imala pozive da budem i u žiriju, kada su neki festivali, i da budem učesnik festivala mnogobrojnih, kako u Bosni i Hercegovini, tako u regionu, tako i širom svijeta. jer ipak sam ja neko ko je 40 godina na ovoj sceni. I onda, znate, kad sve to vidite, saberete i oduzmete. I onda vidite i pravilnosti i nepravilnosti. I onda nekako vas boli ko čovjeka. Zar se ne mogu neke stvari obaviti onako kako je to nama neko ostavio? Zar treba izmišljati toplu vodu? Zašto mijenjati identitet jednog naroda kroz aranžmane, kroz interpretaciju? Zašto taj nagrađeni ne bude nagrađen zaista spram svog učinka u datom trenutku, kako je otpjevao, kako je onako zasluženo, bez nekakvih, ne znam, ni ja ne volim to ni da govorim. I onda smo jednom veče jedne godine, 2008. godine, suprug i ja sjeli onako sami sa sobom i popričali kako bi bilo, kad bi bilo. I onda smo mi prvo upitali jedno drugo, jesmo li mi uopšte svjesni težine izgovorene riječi festivala? Šta to sve nosi sa sobom? Šta će sve nositi sa sobom? Koji je to posao? Koja je to organizacija? Kroz šta sve mi moramo proći? I zaista, ja da nisam imala potporu od supruga, on kaže mi to možemo. Ako mi to možemo, još je on tada, sad je već u penziji, on je tada još radio je u zdravstvu, gdje nekako do 3 sata on je već bio rezervisan sa nekim vremenom, a onda posle 3, kad dođe s posla, onda smo mi opet se bacimo do neka doba noći, sve dok nas noge drže. Smo radili na tome, otvorili udruženje i onda prvi organizacioni odbor, zaista smo ne pokupili ružna riječ, pozvali ljude koji su svi na funkcijama na kantonu, a u pitanju je naša kulturna baština, naše očuvanje, to je direktor muzeja, direktor Zavoda za zaštitu, direktor biblioteke Derviš Sušić, ne znam, neko iz ministarstva kantonalnog, neko iz opštine. Kada je u pitanju taj vid kulture, uvijek je bio neki predstavnik od njih. I mi smo, to je bila jedna velika radna grupa ljudi, entuzijasta. Naravno, tu su profesori, doktori bosanskog jezika, ovog jezika. Dakle, i kada je lektorstvo u pitanju, ni tu nismo htjeli da nam se dogodi na dobu kakva greška. Tako da smo veliki tim entuzijasta prije svega imali uza se, a onda, Boga mi, imali ljude koji su i na funkcijama, a i od struke. I mi krenu smo 2008. godine, prvi festival koji se održao. Fakat, on je bio tad samo festival, koji je takav imao odjek. I danas dan se svi sjećaju tog prvog festivala. I stvarno našu čašijsku česmu, koja se kod nas nalazi na trgu u Tuzli, i u stvarnoj veličini je bila ta česma napravljena scena, u stvarnoj veličini. Mi imamo vrsnog scenografa u Bosanskom kulturnom centru. Dakle, još uvijek, kažem, još uvijek se svi sjećaju. Ja mislim da imam ta česma ovdje, mogu da je pokažem. Još uvijek se sjećaju, evo je, tog prvog festivala. I sad dole ima, evo je, i tu dole ima česme, kao što ima na Baščaršiji. Možete sad zamisliti tu stvarnu veličinu na scenu. I od tada smo mi sve počeli da svake godine da širimo to. Tada je bio na nivou festival, na nivou kantona, pa je on došao na nivou federacije. I onda, ja mislim da je posle 3., 4. festivala on već bio regionalni, a onda posle 3., 4. nije mu bilo kraja. Zaista je tako. Zaista mu nije bilo kraja. I evo i danas dan. I kada su u pitanju i interpretacije i aranžmane, evo upravo do Sarajeva su nas zvali iz Zagreba, koji su već poslali pjesme, koji traže našu stranicu da pošalju, da se konsultiraju. I imamo jednu nezahvalnu situaciju kada je svake godine u pitanju. Toliko dobijemo dobar broj pjesama, dobrih pjesama u duhu Sevdaha, novih pjesama u duhu Sevdaha, da žiri ima tako težak posao. A onda, pošto sam ja predsjednik tog žirija, od mene pitaju, a kako ćemo, Ramiza? Pa rekao ja da sam htjela sama da odlučim, ja bi to odlučila. Ni po babi, ni po stričevima, nego po vašem struci, po vašoj, jer ste zaista stručni da čujete u datom trenutku kakav je to aranžman, koja je to melodija, kako je otpjevao neko i da zaista pjesmu i nagradu koja se zove Safet Isović, dakle sveukupni pobjednik, nagrađeni odnosi po nagradu Safet Isović. Naravno, tu smo mi isto tako potpisali jedan sporazum sa porodicom i Safeta Isovića rahmetli u našem turističkoj zajednici Tuzlanskog kantona u prisustvu ministra i supruge Safetove. Dakle, i taj sporazum, ni to nismo ništa htjeli na svoju ruku, tako da postoji i zato postoji papir da ne bi neko sutra prepisao pa da i on dodjeljuje takve nagrade. Mislim, mi volimo prepisivati. Dakle, postoji sve dokumentovano, pa evo, mislim da ideja nikom nije uskraćena, nek svako osnuje neku svoju ideju pa nek je pretvori u djelo pa da vidi kako to, jel to sve košta. I na kraju krajeva morate biti edukovani da bi napravili te tako prave stvari. Ne mogu reći da je bilo lako svih ovih godina, ali mislim da smo, neskromno je reći, ali evo, mislim da ne treba više biti ni skroman. Jer pojedete, preko noći te pojede i skromnost i oni koji te gledaju i tako nekako. Ali mislim da je ovo festival zaista najbolji u državi čitavoj. Zašto je najbolji? Zato što je svake godine drugačiji, zato što se radi svake godine ka jednom grandioznim pristupom prema ovoj bosansko-hercegovačkoj dami, prema Sevdalinci. I mislim da radimo velika djela da bismo ostavili jedno divno bogatstvo, jednu ličnu kartu, jedan identitet, jer zaista se radi o identitetu jednog naroda koji živi na ovim prostorima. To koliko je vama sam festival bitan i očuvanje Sevdalinke govori i činjenica da ste u jednom periodu bili bolesni, ali da nikada niste odustali. Vi ste se fino, zaista ste me iznenadili, svaka vam čast. Ni od festivala, ni od očuvanja Sevdalinke, dakle ipak je to nešto što je jače od vas, što živi u vama. Da, imala sam dvije jake situacije životne koje prvo nisam znala. Jako je to teško pričati o tome i nekako bi zamotala to, ali odustala nisam. Čak nismo odustali, sjećate se, kad je i gorla vlada Tuzlanskog kantona, u tom momentu se festival održavao. Dakle, policija je okružila kompletan Bosansko-kulturni centar i uvijek mi vodimo računa da se ima i obezbeđenje, ali uvijek. I prijavimo događaje, ali tad je bilo strašno, ali festival se nije prekidao. U doba korone, da, festival se nije prekidao, nije išao live bez prisustva publike. Dakle, sve se može kad se hoće. Onda je malo bila jedna situacija sa mojim zdravljem. Hvala Bogu, izdržala sam, istrajala sam. Evo ma, živa sam, zdrava sam, još uvijek sam tu, još uvijek se bavim pjesmom i nekako pjesma me održava i produžava. Ja mislim, ne meni, nego svakome. Život, koncepciju, jednostavno ne budete okupirani teškim temama, teškim ljudima, teškoj situaciji životnoj koja evo na svakom čošku nas vreba. Dakle, pjesma, pogotovo Sevdalinka, kao što rekoh malo prije, ona ima dušu, ima srce i nekako nisi sam kada se sa Sevdalinkom nisi sam. Je li vam ona u stvari pomogla u tom periodu? Pa mislim da jest. Ne mislim, nego sigurno. da nisam se nastavila baviti ovim i naravno da nisam imala svog unuka, imam ga i sad još uvijek, ali nekako to je znao moj sin stariji, odnosno naš sin, da jednostavno izmisli situaciju i da kaže da nema gdje da ga ostavi, da moraju oni na posao njih dvoje, da majka mora da čuva dijete, unuka. I on je meni bio jedna, znate, on vam skrene pažnju, on vam skrene, odlutaju vam misli, a pogotovo jedno takvo dijete, nešto je moje, jedna pametnica koju sam ja čekala, odnosno mi čekali godinama, i koji voli puno da pita i traži istinska objašnjenja, jer nekako osjeti on kad ga hoćeš da slažiš ili da zamotaš neke stvari, on tu zaista onda postavlja još potpitanja da bi došao do onog pravog odgovora. Zaista jedno pravo pametnica jedna. I mislim da me on jako puno tu spasio i hvala mom sinu što je prepoznao jednu takvu situaciju. I eto, imala sam još jednu situaciju posle te moje gdje sam vrlo rano izgubila sestru, jako mladu, posle godinu dana mene, gdje još uvijek onako nekako ne stojim na čvrstim nogama. Nekako kažu svako vrijeme nosi svoje breme, a meni je nekako sve gore i teže i ne slažem se sa tim nekim nečim izjavama da je to baš tako. Ali život ide i dalje, znam, svjesna sam da ne mogu ništa promijeniti. A opet kažem, opet sam ja tu, opet moja Sevdalinka, opet vi, moji mediji, moja djeca oko mene, moja publika oko mene, moji obožavaoci. Čitav svijet, na kraju krajeva, dobronamjerni ljudi su uvijek dobrodošli u moj život, u moj rad, u moju porodicu, na kraju krajeva. Znate da se baš moraš birati kad hoćeš da ti bude neko kućni prijatelj i da se bude drug i prijatelj sa porodicom. Ali evo, kažem jednostavno, takvi smo porodično svi, tako sam i djecu vaspitavala da budu svjetski ljudi, da se raduju dobrome, da se dive, da nagrade, da pomognu prevashodno, jer ovaj mlađi sin je u zdravstvu. I zamolila sam ga u startu. Nebitno je, sine, znao ti tog čovjeka ili ne znao, kad ga sretneš na hodniku, u domu zdravlja, bilo gdje na ulici, učini sve što je u domenu zakona, ti njemu pomozi, učini, jer to je veličina čovjeka, materijalno, vrlo kratko traje. Ali biti čovjek i čvrsto stajati na zemlji, to su velika bogatstva. Kako ste uspjevali praviti balans između porodice i muzičke karijere i svih tih obaveza koje imate, jer znamo da je ženama mnogo teže u svakom poslu, naročito u tom koji se tiče scene i pjevanja. Kako ste uspijevali praviti balans između posla i porodice? Pa vrlo lako, vjerujte, ja nisam imala taj problem. Nisam imala zato što moj suprug je i studirao medicinu i svirao bube. I mi smo bukvalno 24 sata bili zajedno. On je meni svirao bubanj, ja sam pjevala, mislim, u orkestru. I on preko dana opet ide na svoj posao. I ja posle je dobio posao i ja naravno ostajem sa djecom. Jedino kad sam ja, doduše to je se ređe dešavalo, kad sam ja putovala po svijetu, kako kažu, kofer i svijet, nisam ja baš bila ljubitelj ti ni kofera, ni tog Bog zna nekog svijeta. Ja sam, obišla sam dosta toga, ali da sam nešto hrlila nisam. Šta ja znam, nekako, ja sam nekog matematičar, kad staviš na olovku nekako ti to dođe, ba upe i deka isto. Ili ti bio u Bosni ako hoćeš raditi, ima posla, ili bio negdje vani pa ti to sve tamo dok ti poplaćaš i spavanja i ovo i ono. Pa neka mene ovdje, ne znam, nija 5 deka manje, ali sam ja sa svojom djecom i ja ću njima ujutru, oni će ujutru pojesti doručak topao, kad dođu iz škole poješće ručak topao, kompletan od supe pa nadalje, neće biti konzirve, ni sendviči. I tu sam ja vidjela jednu težinu i tu sam vidjela to bogatstvo, jer nekako kad je porodica skupa i kad je na okupu, Nisam ni vjernik, ni nevjernik, ali opet kažem, veća je nafaka nekako kad smo svi skupa. Tako da taj problem nisam imala, da sam morala da balansiram, da sam htjela više od ovog posla. Mogla sam, imala bi više, ali šta je to više? Šta je to više? Novac, jel? Koji je neko sredstvo bez kojeg se ne može živjeti, ali apsolutno nije, Bog zna, nešto nužan da bih ja zapostavila svoju porodicu, prije svega svoju djecu. I taj novac koji sam zarađivala, ja sam ga ulagala u svoje sinove da završe fakultete, da budu intelektualci ko što jesu i da jednog dana budu poznati, priznati, ali da čvrsto hodaju po zemlji i upravo da rade dobra djela i da rade ono što sam malo prije rekla, ko god ih se očeše, neka pomognu, neka ne očekuju hvala, to se obično ne desi. Ali nema veze, oni će biti bogatiji u duši i na kraju krajeva, eto ja kažem, moj sin stariji ima svog sina, pa evo nek Bog pogleda moje unuče i mi ćemo biti presretni, a materijalno je kratkog vijeka. Da, u stvari to i jeste najveće bogatstvo na kraju kad čovjek onako podvuče crtu, kad pogleda to što ostane u djeci, u unucima, poslije njega to i jeste najveće bogatstvo, nekako ovo materijalnog se brzo riješimo, a i ne čini neku sreću. Baš ništa, ono... Sad, ne znam, ja kažem, ja više volim rahat leći i ne razmišljati, ne brojiti. Svi oni koji imaju previše, oni moraju po noći, oni ne spavaju, oni broje. A ja, brate, ne volim da brojim. Nisam nešto ni volila matematiku u životu. Tako da, neka se ima umjereno, a da je se zdravo, da je se živo i da se ima jednostavno u svom gradu, evo i u Sarajevu. Ja dođem, ne znam ko me ne zna, ja imam sa svakim ovdje da popijem kafu. Uvijek sam dobro došla. I nikad nisam gledala tu kafu da mi neko plati ili da ja nekom plati. To je apsolutno nebitno. A pogotovo kad se nađe u Tuzli, to je... Zaboravi da imaš novčanik, čoveče, ti došao u moj grad. Mene to ne može ništa osiromašiti, ni ta kafa, ni taj ručak, ni to nešto. Bitno je da smo mi ljudi, da si čovjek, da imamo nekakav zajednički jezik, šta to mene danas interesuje u životu? Samo da pitam kako su djeca, kako je, je li sve okej, mogu li šta pomoći? I eto, to su neka moja pitanja koja, mislim da ih nema puno, a ako mogu pomoći, evo, uvijek sam tu. Ja ću vas pitati nešto što sam vas trebala pitati možda na početku emisije. Već smo, pred krajem ostalo je nekih 15 minuta, ali otkud uopšte Ramiza u muzici? Pa malo prije rekoh, to je nešto što najbolje znam da radim i jedino. Završila ja sam srednje obrazovanje, hemijski tehničar, ali nikada nisam radila ni jedan dan u struci. Moj otac rahmetli Makedonac, majka je Bosanka, rođena Tuzlanka. Imala sam još 2 sestre i brata, ali izgleda niko se nije odvažio ili dovoljno bio drzak kao ja. Jel znate kako ono žensko ne smije pjevati, to je sramota, to se mora žensko biti u kući, to mora se prat, kuhat, peglat kad se dođe iz škole i tako. Ne, ja sam ono po cijenu, nek me košta šta košta, ali ja odo pjevat. Pa dobro, bilo je tu svega i svačega, poneka i batina. Ali ta neka moja tvrdoglavost, da li je to makedonska, ne, ja idem kroz i ja sam to sebi zacrtala, to mora biti tako i zaista je tako. I nekako kad sam diplomirala, odmah sam upoznala svog muža, ja mislim negdje 5. 6. dan na raspustu, ko uzela diplomu i tako, on je tada rekao studirao medicinu, ja završila srednju. I on je rekao da njemu treba u orkestru, on je već svirao na raspustu za džeparac jer je bio student. Treba im pjevačica, ja sam znala možda 2,5 pjesme, više nisam. I oni su čuli iz orkestra kako ja to pjevam, baš, eto, malo prije spomenuh, Hotel Bristol u Tuzli, koji je zaista jedan divan i duša me boli i danas dan u centru grada je bio. Imao je svoju dušu, imao je svoju publiku, stalno pravi Tuzlake koji su dolazili tu, koji su proslavljali sve ono što je trebalo da se proslavi, a pravo i tuzlansko, da li su neka obilježja koja se vežu za naš grad, da li su 8. martovi, da li je, ne znam, nija, sve ono što je bitno za taj grad tu i se obilježavalo. I eto, neka prva moja scena je bila upravo na tim daskama binskim u hotelu Bristol. Tu smo se našli, suprug i ja i ostatak orkestra, i tu sam potpisala ugovor, jer tada su ugovori potpisivali, nisi ti mogu doći da pjevaš onako kako se tebi pjeva, ti moraš potpisati ugovor sa nekim od udruženja. Dobro, sjećam, tada je bilo Svetozarevo, nikad nisam ni čula ni otišla u Svetozarevo, ali redovno smo zaista imali plate, redovno svaki mjesec. Moraš biti član tog udruženja, ali su nama plate bile tačne, malte ne znali smo u sat vremena kad će leći plata. I eto, otud mene u toj muzici svih ovih godina. Ja sam mislila da ću ja to vrlo kratko, dok suprug ne završi fakultet, kad on završi, onda ću ja upisati tehnologiju, kako sam ih htjela. Međutim, uvijek ne kajem se, kažem ne kajem se, možda bi sve isto, ali onda su došla djeca, što je normalan slijed, i onda sam više volila da ulažem u djecu, u njihovo obrazovanje, jer su obojice svirao, mlađe je svirao osnovnu muzičku, išao i osnovnu školu i osnovnu muzičku, odsvijek za violinu, a stari isto tako išao u osnovnu i osnovnu muzičku, odsvijek za harmoniku. Dakle, valjalo je to sve ispratiti, valjalo je položiti vozački da vozam djecu iz jedne škole u drugu, sve sam stizala. Kako je izgledalo to kada ste saopštili roditeljima da želite da se bavite muzikom, da pjevate? Ne smijem ni sad da se prisjetim. Baš je bilo grozno, pogotovo žensko dijete. Mislim, stvarno, jako je bilo mukotrpno to. Ja sam imala 6 godina kad je moj otac rahmetli preselio. I treće sam dijete po redu, pa još i žensko. Majka nikad se nije udala, ostala je sa 32 godine nas 4. Nikad se nije udala i ona je sve nas 4, što bi se reklo, izvela na salamet i čuvala obraz kako sebi, tako i nama trema. A brat, iako nije bio najstariji, ali on bio muška glava u porodici, moralo je sve da bude onako kako on to kaže. Tako da je bilo jako teško, zaista teško. Ali opet rekoh, šta ja znam, bilo je tu svega i svačega, ja sam bila uporna. Obzirom da sam, da, bio je uslov, evo, sjetila sam se, bio je uslov, kao ići ću ja to nešto pjevati tu negdje u blizini Tuzle, ali moram dolaziti svaku noć kući. Mora me neko dovlačiti, ali ne smijem nigdje noćiti. I onda je to tako, nekad se preskoči jedna noć, ne dođe se, pa onda dobiješ kritike, pa onda drugi put malo da se oporaviš, pa onda ne dođeš 2 noći. Pred kraj smo emisije, ja bih voljela da još jednom podsjetimo sve naše gledalce koji nisu upratili možda na početku o čemu smo razgovarale, ali i vrijedno je pomena. Sevdalinka u srcu te nosim, festival koji će trajati mjesec dana, raskošan festival sa različitim radionicama koje za cilj imaju edukaciju onih koji vole Sevdalinku, a možda ne znaju dovoljno o njoj. Da, naravno, od 15. oktobra do 15. novembra Tuzla, grad Tuzla će biti popunjena sa mnogobrojnim zbivanjima, edukacijama, radionicama, javnim tribinama, izložbama, koncertima. Tako da od 15. novembra do oktobra do 15. novembra svi oni koji vole ovaj pravac, svi oni koji smatraju da zavređuje ovaj naš rad, zaista su dobro došli u Tuzlu biće, jednostavno mi smo dobri domaćini uvijek bili, to smijem slobodno da kažem, jer ono što nije provjereno to i ne govorim. Tako da imat će se šta i čuti, vidjeti. Naravno, bit će tu i kamerni orkestar koji će izvoditi, kada su u pitanju ove sadržaje prije samog čina takmičarskog i revijalnog dijela, gdje će biti kamerni orkestar kada bude javna tribina, gdje će izvoditi Sevdalinku, ali to je kamerni orkestar koji je akademski orkestar, dakle može se izvoditi i akademci Sevdalinku. I bit će zaista sadržajan, kompletan ovaj mjesec, bit će sadržajan, a sve sa ciljem da Sevdalinka zaposjedne tamo gdje je zaista bilo davno, davno mjesto, možda zato što sam ja toliki lokal patriota, pa ja volim ovaj pravac muzike i po meni je Sevdalinka trebala da bude jedna od prvih na UNESCO-oj listi da se nađe, pa tek onda ostale ove, ajde sad da ne vrijeđam nikog i ništa. Jednostavno, evo ja, moje su želje bile da bude Sevdalinka prva na UNESCO-voj listi, ali evo izborili smo se, bit će, naravno ništa ne mogu sama, ne možemo sami. Dakle, svi oni dobronamirnici koji vole ovaj pravac, jedini uslov je da znaju Sevdalinku, da interpretiraju isključivo u izvornom obliku. Svi su dobro došli. Oni koji to ne znaju mogu da sjede u publici i mogu da uživaju i aplauz ne košta ništa, da podrže naš rad. Hvala vam, Ramiza, puno. Imaćemo prilike svakako samo razgovarati kroz ostale naše emisije, naročito u decembru kada dobijemo tu potvrdu iz UNESCO-a. Ja vam se zahvaljujem još jednom. Želim puno uspjeha u daljem radu i da ovi festivali zaista postoje i traju i narednih godina i budu isto ovako uspješni. Pa rekoh negdje na početku, hvala vam prije svega na pozivu, a rekoh na početku, ja sam se zaista u samom startu potrudila, rodila sebi sina, rodila nasljednika. Dakle, jednog dana ja kad zatajem ima neko da nastavi, pa nek povuče još možda dva svoja druga, ja ću biti sretna i bogata i mislit ću, nego sigurno sam ostvarila svoj životni cilj. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledalci. Vidimo se i naredne sedmice.